predizborna priča u Srbiji, definitivno, dakle, to vam je ono povezano isto tako kao što su optužili MI6, dakle britansku tajnu službu, da stoji iza prosvjeda poljoprivrednika. Dakle, to mi izgleda kao ono James Bond na Fergusonu. Evo, to je moj jedini komentar. Gledajte, kažem vam, predizborna naklapanja u Srbiji, on je zaposlenik ministarstva vanjskih poslova, mislim da bi država trebala reagirati istom ili sličnom mjerom, da sve što mogu komentirati. Znači, moja poruka je James Bond na Fergusonu. Pa ne mislim da istom ili sličnom mjerom, isto potirati nekoga odnosno... Pa država mora reagirati na isti ili sličan način. Mislite da to nije tema za odgovor koji predstavlja? Ma ne, pa to je ministarstvo vanjskih poslova, to se apsolutno ne radi, država mora imati, a država smo, ne znam što HDZ vodi država, ali ipak smo država, dakle država mora imati, dakle, protuodgovor. Kažem, ponavljam, MI5, organizator prosvjeda poljoprivrednika u Srbiji, dakle ono, veću glupost stvarno nisam čuo, provjerite malo. Dakle, to je službeni stav srpske vlade, ono, totalni trash. James Bond za siromašne. Hvala. Može još jedno pitanje vezano za odnos novog ministra obrane i predsjednika Milanovića. Vjerujete li da će tu biti nekih trzavica ili već sada možda iščitavamo kako će izvladiti Ne bih mogao komentirati to. To će komentirati ministar obrane i predsjednik države. Hvala.